dobar vam dan i dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Jakov, vi gledate kanal i jedva čekam. U današnjem videu, osim što sam ja opet bez naočala i voda u ruci i ruksak na leđima, moj klasično, pričamo o najbitnijoj temi, temi koja sve zanima. A to je vrlo jednostavna tema, kako dobiti posao u ovoj prekrasnoj zemlji, kako dobiti posao u Španjolskoj. Ja se trenutno nalazim u Puerto del Rosario, slobodan dan, pa evo, odlučio sam snimiti video. Biti će više videa na ovu temu kao što sam snimao i za Nizozemsku. Iskreno, realno i onako kako sada je. Današnji datum je 9.1.2023. 26 stupnjeva, toplo je, evo jedna od gradskih plaža ovdje, prekrasno je danas, baš je lijepo vrijeme. Pa ajmo mi ukratko da ja ne duljim puno s ovim videom, ja ću tu malo sjest, malo puše vjetar, ali ne znam koliko će to utjecat na video, mislim da neće. Prekrasna ova šetnica. E ovako, dakle, da biste se zaposlili u Španjolskoj trebate imati NIE number, odnosno NIE broj. To vam je ista ona patka kao u Irskoj, isto kao i Nizozemskoj BSN number. Drugim riječima, znači prvo nađite posao, tražite ga od doma. Ovdje ću vam staviti sajtove gdje možete tražiti poslove u Španjolskoj. Šaljite direktno vaše životopise. Moj vam je savjet da radite video životopise, da ne pišete tekstualne, zato što kada poslodavac dobije video životopis i vidi, nešto traje 52 sekunde, stisnut će play, pogledat će i 99% je sigurno da će vas nazvati, neovisno da li tražite posao kao plesač, kao glumac, kao hidrauličar ili kao, ne znam, ronioc, znači nebitno, znači bitno je da je životopis što kraći, ali što detaljnije i jednostavan. Malo sam to nekako sročio. Uglavnom, to je vrlo jednostavno za napraviti. Ako već pišete životopise, onda ono šaljite normalan životopis po mogućnosti na engleskom ili španjolskom jeziku, ovisno kakav vam je poslodavac. Ljudi se ovdje zapošljavaju prvenstveno u hotelima, znači svi krenu od hotela. Od sobarica, konobar, kuhar, pomoćni kuhar, perač suđa, kućni majstor, ne znam, servir, sve kao i svuda na svijetu, znači kao i u Grčkoj, kao i u svakoj zemlji, znači sezona je sezona. Sezona počinje negdje 3. mjesec, 4. završava u novembru, sredinom novembra, negdje čak i do kraja novembra, ovisno o otoku i mjestu na otoku gdje ima više turista. Prva i osnovna stvar, znači što puno ljudi pita, joj, pa di ću ja u Španjolsku, pa ne znam španjolski. Ma ko kaže da moraš znati španjolski da bi uopće dobio posao? Ej, alo, ja se mogu zaposliti sutra u Kini jer znam kineski, ne znam. Tako da, tržište rada treba radnike i ljudi trebaju radnike, trebaju radnu snagu. Jezik se nauči, ako baš bude bilo potrebno, nauči se. Ako vi tražite neki posao koji baš zahtjeva da morate znati španjolski, to je onda drugi par rukava. Ali većinom svi ti sezonski poslovi, ne, vi ne morate znati španjolski jezik, znam to iz prve ruke. Dakle, dovoljno je da znate jedan strani jezik, po mogućnosti engleski ili njemački, s obzirom na da su turisti najviše iz tih zemalja. Ako znate francuski, španjolski, talijanski, poljski, češki, ruski i tako dalje, bože moj, pa vi ste sutra direktor od... Zezam se malo. Dakle, vrlo je jednostavno naći posao i kad nađete posao, znači vi nađete posao preko interneta, vi kažete da ste vi željeli raditi, taka i da vi morate riješiti sebi, kao nemate papire i morate riješiti papire. E sada, poslodavac ima opciju da on vama pomogne riješiti te papire, ali i ne mora. Vi njemu ste dužni, ajmo reći jednu ruku, obećati, ok, ako sam ja dobio posao, poštovani, poštovana, ja ću doći 2 tjedna prije, na primjer, na Ibicu, ili 10 dana prije, i riješiti sav sustav papirologije. Eto, tako da, to vam je sve danas tu jednostavno, kao u Hrvatskoj e-građani, znači sve možete riješiti putem interneta, zapravo ne baš sve, ali skoro sve. Ali da biste riješili to preko interneta, opet morate imati lozinku i kod,
da vi možete pristupiti tome, a tome ne možete pristupiti dok ne dođete u Španjolsku i dok to ne pokušate riješiti. E sad, kako to riješiti? To je ono najmučnije pitanje svih. Vrlo jednostavno, jer vi to možete riješiti na način da platite neku agenciju koja će vam pomoći nabaviti tu lozinku i sve. Onda također pitanja na Instagramu što su ljudi znali pitati, recimo za Nizozemsku. Joj, ja, mi smo u paru, mi bi htjeli doći, da li je to moguće? Naravno da je moguće, Španjolci su jako dobri ljudi, otvoreni, nema tu ono štaš ti sad sa ženom, štaš ti sad s mužem, nemojem tu djecu dovoditi i te fore, ne, toga nema. Znači da imate malu djecu, ako ste vi spremni platit sebi stan ovdje, platit sebi nekretninu, rentanje, nebitno, dok se ne snađete, dok ne krenete raditi, da pače, cijela obitelj došla, svi rade, i tako dalje, i tako dalje. Daću vam jedan savjet, kako sam se ja zaposlio u Španjolskoj. Znači, ja sam se zaposlio u Španjolskoj tako što sam poslao životopis jednoj turističkoj agenciji za animaciju, turističku animaciju, i oni su tražili hitno na Lanzaroteu, to je jedan kanarski otok također, animatora. All arounder, to znači da radite sve i svašta, i sport, i fitness, i s djecom, i plešete, i pjevate, i vodite kvizove, i tako dalje, i tako dalje. Ja sam tada bio samo animator, nisam bio menadžer u animaciji, kao što sam danas, i sam došao na Lanzarote, znači doslovno sa zadnjih, ja vam se kunem, sa zadnjih 27 eura. 27 eura, ja došao, vidio, ajme, prepao se sve ovo ono, ajde sad ću ja ovo, i ovoga, ta agencija, čim vi dođete raditi, ona vam uzme sve vaše papire, znači vašu osobnu ili putovnicu, ovisno koji dokument imate, i ona je meni riješila taj nije number, nije broj, zato što oni su trebali radnike i oni su to odmah riješili. Znači, vama se može desiti da hotel hitno traži radnike i oni će reći, na primjer, ej, ti dođi vamo, spreman si zaraditi, imaš kvalifikacije koje tražimo, dođi, imaš posao, ne brini, riješit ćemo ti papire. Ali većina će vam reći, ok, dođite ranije, što onda vama predstavlja trošak. Vi morate naći sebi stan, vi morate naći sebi ili sobu, vi morate imati negdje smještaj dok vi rješavate te stvari u hodu. Ili ćete, i još prije toga morate napraviti čitu preview, odnosno naručiti se da biste si to riješili. Ali ne brinite se, u 95% slučajeva, ako nađete posao u Španjolskoj bilo gdje, ako vas već poslodavac vam kaže imate posao, onda će vam oni pomoći da dođete do svih potrebnih papira. Ali u hotelima i u velikim resortima, da ne pričam u državnim firmama, isključivo samo nije broj, sve ostalo, zdravstveno osiguranje, sve vam rješavaju oni, ništa vi tu sami ne igrate i ne plaćate. Eto, to je za prvi video to. Lajkaj ako ti se svidio video, pretplati se na kanal ako već nisi, ako jesi, super, hvala ti. Još jednom, ovo su sajtovi koje morate posjetiti, traži, zovi, dobar kvalitetan životopis, dobro predstavljanje, morate imati neku ušteđevinu da biste si ovdje rentali sobu ili stan, možete naći, to je sad suvislo govoriti, ali vi možete već naći za 3 noći, ne znam, Airbnb za 100 eura ovdje, razumijete, ili za 250 eura nekakav stančić za recimo 5 dana. Tako da, ti novci će vam se vratiti, ali to je vrlo jednostavno, nema zdravo za gotovo, nema ono, ja moram ići raditi, ja hoću ići raditi, meni treba novac i sve će neko riješiti za mene, neće niko ništa riješiti za vas, zato kažem, morate imati neku ušteđevinu, morate doći ovdje, ne možete doći golih ruku u nogu, osim, kažem, ako vam poslodavac nije naklonjen, da će on reći, e, ja sve rješavam, kupuj kartu, dolazim. Eto, tako da, to je to. Dakle, naći posao u Španjolskoj je jednostavno, lagano, samo je pitanje na vama da li vi zaista želite raditi u Španjolskoj i koliko vas to zapravo vuče. Topla destinacija, super destinacija, nebitno da li radite samo sezone, ili radite kao evo ovdje na Kanarima, možete raditi cijelu godinu je toplo, to je stalno proljeće, ljeto, znači dva godišnja doba se izmjenjuju, i to je to, eto, da više ja ne baljezgam, da ne trabunjam gluposti, da se ne spremim, bože,
da ja više ne bi pričao i pričao, nikad neću prestat pričat. Toliko o ovom videu. U sljedećem videu ćemo pričati o nekim drugim stvarima. Eto, zato do sljedećeg videa, vidimo se, pozdrav, bok!